Assalamu alaikum, poštovani. Ja se Brsika Smajlović i javljam vam se iz Skoplja. Mjesec je Ramazan. U Skoplju je to nekako poseban doživljaj. Ovo je grad džamije koji ima prilike da ga posjeti, mogu je vidjeti. Ovo je grad čaršije gdje se nalazi jedna od najljepših čaršija. Ovo je grad preljepih ljudi gdje je ovaj mjesec Ramazan još ljepši kada se proslavi ili kada se zajedno sa svima nama tu obeleži. Ali ovaj Ramazan ga malo tužno dočekujemo jer je Skoplje momentalno se nalazi u stanje karantina zbog pandemije koja nas je zadesila, pa tako da baš u vrijeme iftara je nastupa policijski čas kada smo svi kući. Kući smo zbog iftara i kući smo i zbog zaštite od pandemije i poštujući mjere koje je naša vlada postavila. Za našu porodicu ovo je neobični Ramazan, ne zbog policijskog časa, već zbog toga što smo kući. Prije pandemije mi smo dosta vrijeme Ramazan posvetili iftarske sofre koje što su mnogo bitne, iftarske večeri koje su prelijepe. Mi smo ih odlučili uvijek prolaziti sa izbjeglicama koje što se nalaze u našoj državi. Kao dio organizacije Legis, koja je i moja porodica, moj suprug, mi smo uvijek trudili se da vrijeme iftara, koji je tako prelijepa večera, svako od nas bude u nekom izbjegličkom kampu, na nekom izbjegličkom sofrom sa nekom porodicom, da bi to eto, osjetili oni taj čar iftara, jer nisu mogućnosti biti kući za Ramazan, nisu mogućnosti okupiti svoju porodicu, svoje komšije za te iftarske sofre, pa onda hajmo da napravimo večeru koju će oni udomiti, koju će eto, dočekati nas. Ja bi bila u Skoplju, on bi bio u Gevgeli ili u Kumanovu gdje se nalazi izbjeglički kampovi. Onda dođemo u kući poslije iftara i govorimo koga smo upoznali, kod koga smo iftarili, kako smo ukusnu hranu jeli. Jeli iz Afganistana ili Sirije ili od neke druge zemlje. Ovaj Ramazan i prošli Ramazan nalazimo se u stanju pandemije gdje su da kažem, privilegije dijeliti iftarsku sofru sa tako jednim prekrasnim ljudima, onemogućeno. Ali smo ipak mi odlučili, prije nego što nastupi Ramazan i dalje, omogućiti iftarsku sofru ljudima koji to nisu mogućnosti imati. Tako da svaki dan, prije sat vremena, prije iftara, prije nastupanja policijskog sata, mi dijelimo iftar ljudima koji nisu u mogućnosti da to priušte socijalno ranjivim i ugroženim ljudima, a također izbjeglicama, za koje smo jako tužni jer ne možemo iftariti s njima. I onda dođemo kući i iftarimo zajedno. To je neki neobični iftar za nas svakako, jer je za nas iftar mnogo više od obične večere. Za nas Ramazan mnogo više nego jedan obični mjesec gdje se odustajamo od hrane i piće, posvaćamo se. To je za nas mjesec solidarnosti, ali bukvalno solidarnost u svakom aspektu. Da dijelimo iftarsku sofru sa drugima, da dijelimo naše vrijeme sa drugima, da se posvetimo drugima kako bi osjetili da su dio nekog zajedništva, da su dio umeta, da su dio zajednica. I to je u Ramazanu nekako i teravija nam to pokazuje, ali nam nekako i pokazuje naš odnos prema toj iftarskoj večeri, kako ga mi doživimo. Tako da Skoplje je jedan preljepi grad u kojoj ima svega, ima puno džamija, ima teravije. Normalno prije pandemije smo išli na teravi namaz. Nekad je zanimljivo, biramo u koju džamiju ćemo ići na teraviji kada smo u mogućnosti. Onako dogovaramo se sa prijateljicama, hajmo sad večeras u ovoj džamiji, hajmo u drugoj. Noćni namazi su jako posećeni, jako jedna prelijepa tradicija koja postoji u našom gradu. Kada zadnjih 10 dana Ramazana, noćni namaz kvalja se zajedno u džamatu, u jednim od najvećim, najljepšim džamija koje se nalaze u našem gradu. Ja se više volim sjećati onog Ramazana prije 2 godine, prije nego što je nastupila ova pandemija, ali eto, kada sad se nalazim u tom momentu, vrijedno spomenuti kako provodimo momentalne dane, ali eto, činimo dovu da se što pre zaustavi ovo stanje, činimo dovu da što pre prođe stanje pandemije i covida i da mi ponovo osjetimo onaj solidarni Ramazan, da osjetimo onaj solidarni iftarske sofre sa ljudima koji što se nalaze u našoj zemlji, koji što nisu takve sreće kao i mi da žive u miru i rahatluku, nego je dunjaluk natero da putuju svijetom, da nalaze krajno sklonište. Tako da ja i moja porodica ostajemo tu u Skoplju na zajednim iftarskim soframa koje naše čerkice uživaju, zato što smo mi tu sa njima, zajedno iftarimo, zajedno klanjamo teravi namaz
i zajedno učimo Kur'an i molimo se da sve ovo što pre prođe, da ostanemo živi, zdravi, molimo Allaha da u Kabulu svima post, da budemo zdravi, da dočekamo sljedeći Ramazan ako Bog da u safovima i u zajedničkim iftarima. Assalamu alaikum.